Po drugi put danas, dobar dan svima. Dobrodošli u Centar za poduzetništvo nove tehnologije Trokut. Dobrodošli na demo day poduzetničkog inkubatora koji je započeo početkom 4. mjeseca, trajao je 2 mjeseca, a na njemu je 6 timova koji su srednji mali poduzetnici iz područja grada Šibenika radilo na svojim projektima koje će vam kasnije predstaviti, pa ih ostanite poslušati. 6 timova. Oni su prošli dakle 6 modula, svaki je trajao tjedan dana, s njima se radila sama tematika, a na tjednoj razini su radili na prezentacijskim vještinama koje će naravno danas pokazati. Tu će biti žiri koje ćemo malo kasnije predstaviti, oni će ih ocjenjivati. Oni će naravno po svih tih 6 kategorija davati ocjene, a svakako treba reći da će za prva 3 mjesta na njih nagradni fond 100.000 kuna. Tako da ovo je jedan super projekt da ne ostane samo na papiru, nego da će se nakon toga stvarno nešto i napraviti. S nama je to gradonačelnik grada Šibenika Danija Mileta, pa bi ga pozvao da vas pozdravi za početak. Hvala lijepa. Evo, moram kazati, vezano općenito za ovaj tu Trokut, da grad Šibenik je puno projekata radio, uvijek uspijemo nekakva europska sredstva naći, i kad govorimo o Trokutu, za njega sam bio malo možda i više zainteresiran, iako nisam vodio projektno vodio ga Petra Rešura, ali iz tog sam područja, eto, informacije, komunikacije, tehnologije, STEM, i nikad nije bilo sporno, hoćemo li mi ovu zgradu zgraditi. Dakle, ja sam znao da mi u okviru planiranih sredstava, u okviru vremenskih rokova sve to lijepo napraviti, međutim, bilo me strah, hoće li to funkcionirati onako kako je zamišljeno, hoće li zbilja ovaj Trokut biti poduzetnički edukacijski centar na njen startupima, freelancerima, da novembe bez vrlo stoljeća. To mi je bilo ono, hoćemo li to uspjeti, to je bilo u glavi. Međutim, kad smo našli pravu direktoricu, kad smo popunili tim, kad se vrlo brzo zapravo kapacitet ovoga prostora popunio, a sad i kad vidim da radi i edukaciju ovih mladih poduzetnika iz područja IT tehnologija, moje srce je na miru. Znam da smo uspjeli, znam da ovaj sustav, odnosno ovaj objekt sa svim ljudima ovdje izvrsno radi i nema razloga da tako ne bude i dalje. Čestitam svima onima koji su uključeni u ovaj projekt. Ovo je prava stvar. Nisu pogriješili što su tu u tipovima i što svoje vrijeme utrošili, uložili zapravo u sami sebe i što su ljudi koji ovdje rade sa partnerima uložili u njih, jer to je zapravo način jedan sinergijski kako Šibenik ide naprijed. Evo, hvala vam. Hvala to gradonačelniku. Ja bih htio reći timovima, vidjeli smo prije da se neki malo tresu, neke je malo trema, to nek vas prođe dok završimo idući razgovor, jer odnosno idući govor, jer ljudi koji su ovdje u publici ne znaju šta ima za reći, pa ako nešto je pogriješiti, oni vrlo vjerojatno to neće primijetiti. Ja sam već 2 put pogriješio, ne znam koliko je vas to primijetilo, tako da će biti lako. Koji je zaslužan za ovaj projekt? Naravno, osim grada Šibenika, Centar Trokut. Zato ćemo pozvati gospođu Mudrinić da nam se obrati, da vas pozdravi, ona će nam reći par riječi više o samom žiriju i projektu. Hvala da vam lijepo na riječima, nadam se da neću imati više od 2 kemečki. U svakom slučaju lijepi pozdrav svima i hvala vam što ste došli podržati naš poduzetnički inkubator. Mi smo se prije 2 mjeseca ovdje okupili na istom mjestu kako bi otvorili ovaj inkubator i najavili što će sve naši poduzetnici proći. Oni su prošli, kao što je Valerija napomenula, 6 intenzivnih tjedana, mislim da ćemo buduće zvati bootcamp, a ne inkubator, tijekom kojih su prošli sve elemente koje je potrebno kako bi bili spremni na tržištu rada. Te module su držali naši sjajni predavači koji su nesebično davali sebe, svoje vrijeme i znanje, da bi im se htjela posebno zahvaliti, neki od kojih su danas ovdje. Prva od njih je Branka Lasić, Antonija Škugor, naša Ivana Vudrag, Majko Boli, Antonija Mejić i Stevica Kuharska. Mi kao mentori se sada povlačimo u nadi da smo dali sve alate i svo znanje koje je potrebno da vi zaista zasjajite danas u svom punom maku. Ono što je bitno napomenuti da bez obzira na današnji ishod, vi ste postigli upravo ono zbog čega ste bili dijelom ovog inkubatora, a to je da izvučete apsolutni maksimum što možete iz ovog programa i da budete spremni za tržište. A to svi redom jeste, tako da čestitam.
Sada vas prepuštamo u ruke našeg sjajnog žirija koji su iz različitog backgrounda, različitih branši i životnih iskustava, kojima bi se posebno htjela zahvaliti što su prihvatili ovaj izazov koji definitivno nije lagan, i to su redom pročelnik upravnog odjela za gospodarstvo, poduzetništvo i razvoj, Petar Mišov. Milenka Barać, direktorica tvrtke Industrius d.o.o. Tomislav Lokas, glavni IT-evac grada Šibenika. Serijski poduzetnik i poslovni anđeo Voja Divljaković. I poznati Ivica Skelin iz Skelin Monta, koji je također u našoj sredstvu. Dragi živi, hvala vam još jednom. A poduzetnici, mi svi znamo da imate sve što vam je potrebno, tako da samo hrabro danas, a svi mentori i ekipa iz Rokota vam želi veliku sreću. Ja bih za početak pozvao prvi tim, oni su razvijali e-podršku, cloud platformu za komunikaciju s korisnicima, pa izvolite predstaviti. Cijenjene dame i gospodo, ja vas pozdravljam u moje osobno ime, ja sam Hrvojica Anton i u ime mog kolege gospodina Monča. Ono što je, mi smo promijenili naziv našeg brenda tijekom inkubatora, sad se zove Prodaj više. Zašto? Zato što vam odgovara onome što mi želimo postići. Prodaj više znači komunikacijska platforma koja omogućava bolju prodaju u online svijetu. Ko su naši korisnici, znači to su mali poduzetnici, mali web shopovi koji prodaju preko interneta. To je 40% hrvatskih tvrtki koriste internet u prodaji, znači negdje oko 60.000 ukupnih tvrtki. Vrijednost prodaje je eksplodirala u 2020. 5 puta više s obzirom na 2019. zbog COVID-a. To nam je jedan od razloga zašto je ovaj program izuzetno perspektivan. A jedan od što me iznenadilo, jedan od projekta je da je u Hrvatskoj na 100.000 stanovnika radi 75 web shopova, dok je u Češkoj taj broj 450. To znači da možemo očekivati rast onaj prodaje idući par godina, bar jedno 3 do 4 puta više. Koji je osnovni problem od bilo koje web prodaje na svijetu, to je niska konverzija posjetitelji kupci. Znači, to je kod ona prodaje, to se jedan do dva posjetitelja naše stranice će nešto kupiti na toj stranici. Stoga, ako mi plaćamo Google, recimo 2 kune, da nam dovedu jednog posjetitelja na tu našu stranicu, ako imamo konverziju od 2%, taj naš kupac nas košta 100 kuna. Prema tome, mi mu moramo prodati nešto više od 100 kuna da bi zaradili taj trošak. Kod standardnih trgovina, znači fizičkih, taj omjer je puno veći, puno više ljudi koji uđe u dućan će kupiti iz jednostavnog razloga. Ono što vi imate u standardnom fizičkoj trgovini, imate trgovca koji će vam pristupiti, koji će vam stvari jednostavno prodati. Dobar dan, ova suknja vam bolje stala dobro i tako dalje. Pravi trgovac će vam prodati, vi nećete izaći iz dućana bez kupljene stvari. Ono što je naravno zaključak je za bolju prodaju preko interneta potrebna je personalizirana komunikacija korištenjem online komunikacijskih kanala. Znači, mi moramo u online svijetu napraviti ono što se događa u fizičkim trgovini. Kako? Vrlo jednostavno. U našoj platformi se nalazi taj prvi svjetski alat za personaliziranu prodaju, to je chat, koji izgleda ovako. Mi smo ga značili, na primjer,
upotrebe, mi smo programirali na proizvod A da se za 30 sekundi nakon što je posjetitelj stoji, tu dođe se pojavi skripta koja kaže da imate pitanje tom proizvodu. Ako on postavi pitanje, znači on prihvati našu konverzaciju, javi se chatbot koji smo naravno prije toga programirali, koji odgovara. Drugo pitanje je, možda nismo programirali taj chatbot i onda se javlja naš operator koji šalje odgovore i zaključuje prodaju. 79% tvrtki svugdje u svijetu kažu da je upotreba chata pozitivno utjecala na prodaju prihod ili javnost kupaca u istraživanju turske kajake, jedan od najvećih u tom području. Drugi, najvažniji problem je da je upravljanje e-mail upitima. Vi imate, ako imate tvrtku, vi naravno imate dnevno stotine upita koje je potrebno riješiti. Ako vi zakasnite za odgovor jednom upitu, to je već problem i za vašu reputaciju. Tako da imamo i sustav koji se zove helpdesk, koji izgleda ovako, znači klijentica šalje upit. Klijentica ima problem, pokušava pronaći u bazi znanja, znači naš cilj da što više stvari stavimo već napisano da ne šalje dalje. Onda kad ne nađe rješenje, pokušava napisati nama naš problem. Sam sustav izvlači rješenje ako već postoji i to pitanje naravno dolazi na konzolu i sa konzole dolazi na operatera koji onda vraća i on ima uvijek evidenciju u konzoli koliko je predmeta riješeno, koliko nije. To šematski bi izgledalo ovako, znači imate jedan dijeljeni sustav u kojem dolaze e-mailovi i chat komunikacije i telefonom koja se kasnije dijeli prema operaterima, a ti operateri imaju tehnologiju da se međusobno komuniciraju i rade timski na rješavanju problema. Drugi segment je priče prodaja preko Facebooka. Facebook je također jedan platforma koji se puno troši na oglašavanje. U ovom slučaju mi isprogramiramo Facebook Messenger, ga isprogramiramo da bude naš praktički komercijalist. Stvaramo jedan bot, to je skripta koja simulira razgovor u Facebook Messengeru. Preko te skripte možemo prodavati, znači, proizvode, nekakve rezervacije, apartmana, tako dalje. U ovom slučaju vidimo, na ovom videu vidimo praktički da smo mi u sklopu Messengera smo napravili kompletan web shop. Kompletan, znači poslovni i prodajni proces u sklopu Messengera. Druga stvar je ono što je jako bitno je da je Messenger ovisi o Facebooku. Znači mi moramo imati tu Facebook stranicu ažuriranu stalno da bi dobili klijente, a to radimo na sljedeći način. Imamo isto također automatizirano objavljivanje sadržaja koje smo naprijed programirali, koje ide periodično, time naravno štedimo vrijeme i imamo automatizaciju odgovora na različite komentare. I naravno trebamo imati i dobru web stranicu koju ćemo prikazati tu tehnologiju koja izgleda ovako. To će se još mijenjati s obzirom na različite potrebe, ali ovo je osnovni dizajn. Kako ostvarujemo prihod? Znači, ovo je SaaS model, u smislu da je softvera servis, mi imamo te aplikacije na našem serveru, naši klijenti plaćaju nama otprilike 200 kuna po jednom paketu gdje dobiju sve te funkcionalnosti, ali ne moraju ulagati u servere i ljudi. Troškovi infrastrukture su manje od 5% prihoda. Kad imamo 400 korisnika, to u prijevodu znači da je naša profitna marža veća od 95%. To izgleda u brojkama
Da je prva godina bi ostvarili 576 tisuća kuna prihoda u 121 tisuća kuna dobiti, druge godine 1,5 milijuna u 750 tisuća kuna čiste dobiti, u trećoj 2,4 milijuna kuna, u 1,4 milijuna dobiti i u četvrtoj godini 3,3 milijuna uz 2,1 milijuna kuna prihoda. I ovdje vidimo, znači, da su nam rad povećali, znači zaposlili smo 3-4 ljudi, da su nam se usluge malo povećali, a treba više infrastrukture. To izgleda ovako, znači mi smo tipičan startup, gdje praktički se vidi da su ukupni operativni troškovi rastu linearno, dok prihodi rastu, evo, zato više, znači, eksponencijalno praktički. Kako izlazimo na tržište, postoji udruga Hrvatska koja se zove e-commerce Hrvatska, koja ukuplja 600-700 web shopova, znači njihovo vodstvo će pogledati našu tehnologiju, mi postajemo kao članovi dovoljači tehnologije i oni preporučuju svojim članovima da uzmu tu tehnologiju jer im ta tehnologija pomaže u poslu. Čekujemo nekih 200 do 300 potencijalnih klijenata. Osobno ćemo naravno kontaktirati potencijalne kupce. I druge godine angažiramo promotivnu agenciju digitalno koju će nam raditi digitalni marketing. Usporedbe značajke cijene, znači sve ovo već postoji na svijetu, ovo nije ništa novo, međutim mi smo napravili takav paket, čak i u pojedinim segmentima smo povoljniji od svjetskih igrača, a pogotovo u paketu, ako imamo isti paket usluga, ako se to kupuje na zemlju, da košta više od 1000 kuna mjesečno. Upravljanje projektom. Znači, mi računamo negdje druga polovica lipnja da će se ova sustav podići na noge. Na prva tri korisnika testiranje u početkom srpnja. Ispitivanje od strane eksperata udruge e-commerce Hrvatska kraj srpnja, naravno to se da listimo i u godišnjim odmorima, tako da tu nismo sigurni, ali računamo negdje listopad studenim da bi dobili prvih 200 korisnika. To je sve u timu, znači tu sam ja, 20 godina već koristim internet u prodaji i od toga živimo praktički. Radio sam jako puno o web stranica, diplomirao na informacijskim sustavima, inbound marketingu za diplomski napravio aplikaciju za hotelsku recepciju. Ono što je tu moj kolega koji nažalost nije mogao doći, gospodin Morić, on je proizvođač dodataka za prehranu. To su certificirani u Ministarstvu zdravstva za određenu tvrtku i na taj način on ima veze sa brojnim web shopovima jer je njihov dobavljač. Potrebna početna sredstva, negdje 25 tisuća kuna da dovršetak sustava. Ja znam da ti još ima u to vrijeme iz nekog gotovo. 2700 kuna za najam malog VPN servera u 6 mjeseci, kasnije će ići veći server. 10 tisuća kuna za premium članstvo e-commerce Hrvatska, to znači da možemo predstaviti njihovim članovima na prezentacijama. I 7000 negdje kuna za 4 mjeseca plaćen doprinosa. Umjesto zaključka, a trenutno su u komunikaciji u digitalnom svijetu su u IN. Imamo sada Info Bit je prva hrvatski unicorn sa milijardu dolara kapitalizacije, svi su na četu. I ja mislim da je po tim nekakvim ravno za pretpostaviti da mi možemo ostvariti određen financijski dobitak. Ja se zahvaljujem na pažnji. Ja ću sad, evo možete ostati, pitati žiri ako neko ima kakvo pitanje za gospodina da vam pojasni nešto. Pitanja za, dakle, prvi tim nemamo. Evo. Imam pitanje u vezi skalabilnosti vaših alata.
vi se oslanjate na vaše korisnike, oni će vam dati fonte, kao fonte treba ipak programirati se tu neka vata, razum da oni mogu sami zapravo kreirati ničeg za njihov proizvod ili baš i sučiti to more raditi za njih. U principu naš proizvod je skarabina već u samostatu, to znači da je apsolutno je mogućnost kreiranja dodatnih paketa. On samo može dodatno kupiti dodatna mjesta u, što se tiče u dodatnih broj operatera u koje odgovara na chat poruke ili možda povećati cijene, povećati broj korisnika koji imaju preko messengera i tako dalje. Znači sve je automatiko. Hvala. Još neko pitanje možda? To je, hvala vam još jednom, možete sjest. Izgledat će tako da svi imaju 10 minuta. Molim jedan aplauz za gospodina.